Dobar dan, ja sam Teja Belović, voditeljica marketinga Salaj Lenda, Božićna uskrsna priča Obitelji Salaj. Ovogodišnja sedma po redu uskrsna priča Obitelji Salaj trajaće od 23. ožujka do 2. travnja. Posjetitelji je mogu posjetiti svaki dan od 15 do 21 sat, uključujući vikende i blagdane. Znači, ovogodišnja uskrsna priča pruža mnoštvo noviteta, tu je preko 30 tisuća svjetlećih ukrasnih jaja, razno razne figure, od slame, 3D svjetleći elementi, razni noviteti koji se očekuju, koji su izloženi, znači, po cijelom imanju, osobito po novoj šetnici koju smo pripremili ove godine i za Božićnu priču, uz razno razne ukrase koje posjetitelji mogu vidjeti na imanju. Ovdje je pripremljen i bogat animacijski program koji su pripremili naši animatori iz Lau Carpe Diema. Tu su kreativne radionice za djecu, potrage za jajima, mini igre, mini disco, face painting. Također, uz djecu mogu uživati i odrasli. Odrasli mogu istraživati naš uskrsni sajam koji je tradicionalno kao i božićni advent sajam, gdje su razno razni proizvodi domaće radinosti i razni drugi asortiman.